Poslije rješavanja OLL-a na red dolazi posljednji korak rješavanja Rubikove kocke pomoću CFOP-a, a to je PLL. PLL se sastoji iz 21 algoritma, ali danas ću vam pokazati Tuluk PLL koji se sastoji iz samo 6 algoritama. Prvi PLL slučaj kada moramo uraditi dijagonalnu zamjenu kornera. Nije bitno kako ćemo držati kocku, samo je bitno uradimo pravilno sljedeći algoritam, a koji ide ovako. F, R, U', R', U', R, U, R', F', R, U, R', U', R', F, R, F'. Drugi PLL slučaj kada imamo riješena dva kornera na jednoj strani, a dva na drugoj koja nisu riješena, odnosno nisu pozicionirana na njihovo odgovarajuće mjesto. Ova dva koja su riješena držimo na lijevoj strani i radimo sljedeći algoritam. R, U, R', U', R', F, R2, U', R', U, R, U, R', F'. Pomoću ovog algoritma smo riješili svaki korner. Sljedeći PLL slučaj kada imamo riješene sve kornere, ali nemamo ni jedan edge pozicioniran na njegovo mjesto. Prvo što gledamo jeste da li ta dva edge-a koja se moraju zamijeniti, da li su jedan nasuprot drugog ili su jedan do drugog. U ovom slučaju su jedan do drugog i sada radimo sljedeći algoritam. M, U', M2, U', M2, U', M, U2, M2, U. Sljedeći PLL slučaj kad imamo riješene sve kornere i imamo riješenu jednu kompletnu stranu. Taj kompletan riješeni dio držat ćemo pozadi. Ovdje možemo imati dva slučaja. Znači gledamo koji edge sa koje strane treba preći na drugu stranu da bi završili kompletnu kocku. Znači možemo imati slučaj da treba preći sa desne strane na lijevu ili sa lijeve na desnu. U ovom slučaju treba da pređe ovaj narančasto žuti edge sa lijeve na desnu stranu. Algoritam je sljedeći. L', U, L', U', L', U', L', U, L, U, L2. Sljedeći je slučaj sličan prethodnom, znači imamo pozadi riješen kompletan dio, držimo ga sa zadnje strane. Sada sa desne strane treba preći edge na lijevu stranu. Algoritam je sljedeći. R, U', R, U, R, U, R, U', R', U', R2. Posljednji PLL slučaj kada moramo zamijeniti edge koji se nalazi jedan nasuprot drugog. Znači trebamo zamijeniti ovaj zeleni i plavi, odnosno ovaj crveni i narančasti. Kocku ćemo držati na ovaj način i radimo sljedeći algoritam. M2, U', M2, U2, M2, U', M2.